Pa evo, htjeli smo zapravo komentirati ovo najavu odgađanja glasanja o misiji u Ukrajinu. Zapravo smo htjeli reći da ovo, evo sam malo prije čitala izjavu gospodina Jandrokovića, da je ovo zapravo davanje šanse oporbenim zastupnicima da se više informiraju i shvate što je istina. Međutim, istina je da je ovo samo odugovlačenje i želja i Plenkovića i cijelog HDZ-a da ovu temu i dalje razvlači po medijima i u javnosti i koristi je u dnevno političke svrhe, odnosno na neki način koristi vojsku u svoje stranačke svrhe i stranačke ciljeve. Dakle, njima odgovara ovo prepucavanje u javnosti i o tome zapravo žele nastaviti diskutirati. Kao što sam rekla i tijekom rasprave, što se stranke Centar tiče, ova tema nije trebala ni doći u Sabor. Po Ustavu zna se ko se o toj temi treba dogovoriti i razgovarati o njoj, a ovo što je uopće došla u Sabor, zapravo je samo želja Plenkovića da ocrni cijelu oporbu, da nas prikaže, ne znam, antidržavnim elementima, a jedini koji ovdje sad radi kontra Ustava je zaista on. Evo, toliko o ovoj temi, ako imate nekih drugih pitanja ili... Da se glasalo sutra, kako biste glasali? Pa ne bi se uključili u glasanje, kao što smo i prošli put, jer zaista mislimo da ova tema nije joj mjesto, ili da dođe uopće u Sabor, to nije tema za Sabor. Dakle, bili bi i zadnji put smo bili u sabornici, ali nismo se uopće uključivali u glasanje. Tako ćemo napraviti kad god tema dođe na glasanje. Znate da sljedeći tjedan Sabor ne radi, znači ovo će se dobra dva tjedna i dalje razvlačiti po medijima i dalje će oporbeni zastupnici biti na streljani ili gospodina Plenkovića i izmišljat će svašta, samo da zapravo ovu, ja bih rekla, temu cijelu i vojsku i samu Ukrajinu i emocije svih nas koji imamo i o ovom ratu. Kao što sam rekla, ja ne vjerujem da iko u sabornici, od svih saborskih zastupnika, iko zastupa proruske stavove ili iko radi u korist Rusije ili Putina, ali već je ovo tema, dakle, je li ovo, ovoj temi mjesto u Saboru.